Negativne strane interneta i društvenih mreža srećemo svakodnevno. Nije rijetkost i da učenici osnovnih škola imaju profile na društvenim mrežama, te su zbog nedovoljne upućenosti laka meta. Zato je Policijska uprava Zvornik u saradnji sa Osnovnom školom Sveti Sava organizovala predavanje za osnovce o bezbjednosnim rizicima korišćenja društvenih mreža. Predavanje je samo jedna od preventivnih aktivnosti kojom se učenicima želi skrenuti pažnja na opasnosti koje vrebaju na internetu. Učenicima je između ostalog skrenuta pažnja da prilikom korištenja društvenih mreža vode računa o tome da ne prihvataju nepoznata lica, također da ne komuniciraju sa nepoznatim licima i ukoliko im se nepoznata lica jave da o tome odmah obavijeste roditelje kao i razredne starješine koji će o tome obavijestiti policijske službenike koji će dalje u saradnji sa drugim institucijama preduzeti odgovarajuće mjere i radnje iz svoje nadležnosti. Ova prilika je još jednom iskorištena da se svi podsjete da sve zloupotrebe na društvenim mrežama mogu prijaviti na besplatan broj telefona 122 kako je policijski službenici preduzeli odgovarajuće mjere i radnje sve nadležnosti. Učenike treba na vrijeme uputiti u bezbjednosnu kulturu korišćenja interneta i popularnih društvenih mreža, smatraju i u Osnovnoj školi Sveti Sava. Važno je, kažu, da se u cijelu priču uključe i roditelji. Mi svake godine na časovima odjeljenske zajednice držimo edukativna predavanja o korišćenju društvenih mreža. Ove godine smo organizovali prvi put ovu edukaciju za naše učenike. Planiramo u narednom periodu da edukujemo i roditelje, jer su ovo ipak lica maloljetna i po pravilu ne bi trebali da imaju sve Facebook profile i druge profile na mreži. Preventiva je uvijek dobra ideja, kažu mladi Zvorničani. Kako ima onih osnovaca koji otvaraju profile na društvenim mrežama, dobro je da znaju za opasnosti. Prije svega želim da kažem da je ova današnja prezentacija bilo veliko iskustvo kako bi nama mlađima pomogla da zaštitimo se od mnogih opasnosti na društvenim mrežama, ne samo na društvenim mrežama, već i igricama i tako dalje. Pa ne koristim jer shvatila sam da je to opasno i ne postavljam više fotografije, ali nisam znala kako da izbrišem taj nalog. Ne želim Instagram da otvorim jer sam vidjela da je to jako opasno i za nas i za naše vršnjake ostale. Prema podacima Policijske uprave Zvornik u toku 2019. godine evidentirano je 20 krivičnih djela koja su počinili maloljetnici, dok je bilo i nekoliko prijava zloupotrebe na društvenim mrežama. U Zvorničkoj policiji kažu da će i u narednom periodu nastaviti sprovoditi aktivnosti u osnovnim školama sa ciljem sprečavanja i suzbijanja maloljetničke delikvencije. Važno je, poručuju, da svi zajedno radimo na zaštiti i edukaciji mladih sugrađana.